Na ovom zubarskom uređaju samo jednu generaciju ranije radio je otac novog voditelja ordinacije doktora Marka Matijevića. Uređaj se danas na svu sreću samo kao ukras nalazi u istoj prostoriji s najmodernijom opremom za dentalnu medicinu i oralnu kirurgiju. Po prvi puta u Osijeku ovdje se uz klasičnu uvodi takozvana pjeco kirurgija u kojoj se više ne koriste rotirajući instrumenti nego pjeco efekt. No to nije jedina novina u pola milijuna kuna vrijednoj ordinaciji. Uvodim jednu novu stvar, to je trend zaista u svijetu, u najvišim krajima to ne postoji, to je kompjuterski vođena implantologija. Naime, riječ je o jednom računalnom programu koji analizira sve te snimke i služi za predimplantološko planiranje, odnosno za kirurški vođenu implantaciju u usnoj šupljini. Taj program nam omogućuje točnu dijagnostiku promjena u čeljusti, savršenu 3D rekonstrukciju i mogućnost virtualnog planiranja ne samo kirurgije, nego i protetske faze liječenja. Mislim da je to značajno viša razina zdravstvene usluge, jasno onim pacijentima koji upravo ovu uslugu trebaju, a dovoljno govori da je aparatura i kompletan prostor novo opremljen, a tehnologija aparata na najvišoj mogućoj razini. U ovoj ordinaciji uskoro će se održavati i stručna predavanja za oralne kirurge iz cijele Hrvatske, a uskoro bi ona trebala postati jedan od temelja budućeg stomatološkog fakulteta u Osijeku. Naš cilj i naša ideja osnovati stomatološki fakultet koji ovom gradu, ovoj regiji treba, a ovakve jedinice će biti kockice koje moramo posložiti da bi stomatološki fakultet zaista dobro radio. Kad malo pogledate ove prostore, složit ćete se da će svakom budućem studentu biti jako lijepo doći ovdje učiti, a kad ima i od koga učiti, mi smo postigli ono što hoćemo. Na istom katu Doma zdravlja nalazi se i stomatološka ordinacija, a uskoro će profunkcionirati i zubotehnički laboratorij, također s vrhunskom opremom i osobljem, te će se na jednom mjestu moći obaviti dijagnostika, planiranje liječenja te terapija gotovo svih oboljenja.